Cijeni gledatelji, pozdrav iz Splita, s popularnih prokurativa. Ne, nije riječ o splitskom festivalu, nije riječ niti o skakačkom mitingu, niti o nekom drugom sportskom događaju, već o šahovskoj simultanci Garija Kasparova, zanimljivom natjecanju, zanimljivom sportskom događaju, gdje jedan od najvećih velemajstora u povijesti šaha i veliki prijatelj Hrvatske igra simultanku sa 20 protivnika na 20 ploča protiv osoba iz javno-kulturnog sportskog života. Evo, nabrojit ćemo samo neke, tu je izbornik nogomete reprezentacije Igor Štimac, pjevačica Severina Vučković, alpinist Stipe Božić, Damir Škaro, Robert Pauletić, samo da spomenemo neka imena. Negdje smo otprilike na polovici te simultanke, rekao bih, do sada je bio i izravni prijenos na našem drugom programu. U ovom trenutku još se nitko nije predao, ali velika većina večerašnjih suparnika Garija Kasparova u ovom trenutku je, rekao bih, u izgubljenom položaju i uskoro se može očekivati da i prvi od njih budu matirani ili izgube svoje partije. Inače, Gari je poznat kao čovjek koji nema milosti u ovim simultankama i koji ima gotovo 100%-ni postotak pobjeda u ovakvim susretima. Zanimljiva večer u Splitu, a sve u namjeri popularizacije šaha i popularizacije kampanje Šah uz školu, gdje bismo tu lijepu vještinu i sport mogli promovirati u Hrvatsku i dati joj mjesto kakvo zaslužuje. Toliko za večeras iz prokurativa.